Šiško Menčetić, misal mi zanosi. Misal mi zanosi ovaj vil, gdje pušta dva prama od kosi, niz lišca gorušta. Al kad otvori dva svitla pozora, ter bijeli svit stvori negoli dana zora. Rozom jes povezla obličje veselo i džiljom prinesla bijeli vrat i čelo. Iz koga jezera može bit da nose s koraljom bisera, čim usti nje rose. A riznih leti glas, za ki svak svidoči da rajsku ima slas, ter miris sistoči. Šiško Menčetić rođen je 1458. godine u dubrovačkoj vlastelinskoj obitelji. Njegov opus nastaje na izmaku trubadurske epohe, udvorne lirike, nasljeđujući tada sve prisutan trend petrarkizma. Njegove pjesme iščitavaju se gotovo kao maleni romani u kojem on mahom opjevava ljepotu svoje drage, no odstupajući od uobičajenog slavi sreću uslišanog ljubavnika, često u akrostihu s imenima žena kojima su posvećene. Najveći dio njegovih pjesama, njih čak 512, sačuvan je u čuvenom zborniku Nikše Ranjine, često nazivanim i dubrovačkim kanconjerom. Sigismund Šiško Menčetić jedan je od najznačajnijih dubrovačkih i hrvatskih petrarkista koji su bili spona hrvatskog srednjovjekovlja i postrenesanse. Jedan je od najzastupljenijih pjesnika u glasovitom zborniku Nikše Ranjine koji je naša prva rukopisna pjesnička zbirka. Inače je još u 19. stoljeću prozvan ne bez razloga dubrovačkim Petrarkom jer je u znamenitom Ranjinom zborniku zastupljen sa zaista impozantnim golemim opusom koji čini 512 pjesama. To je dakle jedan izniman ljubavni kanconjer koji naravno za uzor ima velikog Francesca Petrarku i doista je u tom kanconjeru Menčetić najizraženiji petrarkistički pjesnik, ali on zapravo svog velikog uzora više nasljeduje motivsko-tematskom razinom nego formalnom. U svakom slučaju Menčetić je bio vrlo zanimljiv u svojim ranim danima, naime ispoljavao je svoj neobuzdani vulkanski temperament, tako da je često bio nazočan u crnim kronikama svoga vremena. Još u mladosti je proveo nekoliko mjeseci u strogoj samici zbog napastovanja i ranjavanja jedne žene. Kasnije je sudjelovao u dobi od 26 godina u obračunu u kojem je bio proboden mačem, a u kasnije zrelijoj dobi je teško ranio jednog pripadnika obitelji Gundulića. Smirio se tek u kasnijim godinama, oženio se kao 40-godišnjak, kao predstavnik svoje klase, naravno već 20 godina bio je član malog vijeća, a kasnije je obnašao mnoge značajne dužnosti u službi Republike, bio je knez na Šipanu i dva puta knez Dubrovačke Republike. Menčetić umire 1527. kad i njegova dva sina u velikoj pošasti kuge koja je te godine pogodila Dubrovnik. Zanimljiv nam je dakle kao jedan od prvih pjesnika koji pokazuje i svijest da se poezija čita i da se poezija pisana na hrvatskom jeziku može kritički propitivati. Naime, kad je isto tako dubrovački plemić i vlastelin Nikša Ranjina počeo pisati svoj zbornik, znamo da je prvi stih napisao 20. listopada 1507. godine, Menčetić je već imao 50 godina, iza njega je bio već veliki dio njegovog opusa i znači da su njegove pjesme bile čitane, da su se znale i da su bile popularne. On svoj kanconjer otvara kao što se otvaraju mnogi onodobni autori zbornici, dakle obraćanjem samom čitatelju. Kod Menčetića je to na neki način kao opomena i eventualnom potencijalnom budućem kritičaru, gdje ga moli zapravo da uvažava njegov trud i poštuje njegov napor koji on uložio u stvaranje tih stihova i da mu, kako kaže pjesnik, ne prigriza kosti nakon njegove smrti.
Središte ove poezije je naravno žena, njena ljepota, sve se zapravo vrti oko atributa koji očaravaju lirskog subjekta i naravno o ljubavnoj boli, neuzvraćenoj ljubavi, s tim da i tu na neki način se pomalo Menčetić odmiče od svog velikog uzora. Ali kad govorimo o formi, hrvatski petrarkisti pa tako i Menčetić nisu previše ljubili sonet, nego su se više okretali nekim jednostavnijim oblicima nasljedovanim iz hrvatskog srednjovjekovnog pjesništva. Njihova najomiljenija i Menčetićeva forma bio je stramboto, jednostavna strofa od 8 redaka, 8 stihova. Takvom jednom strofom i on otvara svoj autorski kanconjer. Isto tako u svojim pjesmama on na neki način slavi zapravo ljepotu, ljubav i život na način jednog pravog hedonističkog čovjeka i pjesnika, iako se razvojem, budući da se radi o velikom opusu, njegove pjesme na neki način razlikuju. Recimo pjesma Prvi pogled je jedna zaustavljena pjesnička slika u jednoj dubrovačkoj ulici gdje je pjesnik ugledao svoju dragu kako se češlja, ona ga je u toj svojoj gracioznosti podsjetila na jelena, ali taj prvi pogled zapravo je kod Menčetića u toj pjesmi posljednji. Naime, vrlo brzo ona je nestala, pjesnik je ostao sam i, kako kaže, gorči neg čemer i pelin, i svjestan zapravo svoje tuge i prolaznosti tog trenutka. Tako da zapravo se tu moram pozvati i citirati Slobodana Prosperova Novaka, koji u svojoj povijesti hrvatske književnosti kaže da Menčetić nije pjesnik ljubavi, nego pjesnik zaljubljivanja. Jer je kod njega i nije pjesnik ljubavi na prvi pogled, nego pjesnik ljubavi na posljednji pogled. Jer je taj prvi pogled, kao i ovoj spomenutoj pjesmi, obično i posljednji. Prvi pogled. Zavješe zora dan, a slavno prolit je travicu drobnu van, zelen list i cvit je. Ja kad bih uhićen od ove gospoje, ke obraz nakićen u slavi vas poje. Sjutra dim na prozor pogledat opčah ja, ter tada moj pozor u taj čas pozrit ja. Meni bi vidit još lipšu nervilu, gospođu sjedit u rušcu pri bilu. Vidim me ka hrlo vaze traki kosu, niz bijelo trgrlo kosice sve prosu. Na čelu ostavi dva prama od zlata, ostalo sve zavi okolo dim vrata. Da kosa ne vitri, u kojoj do mal hip ruka mi zahitri, na glavi venčac lip. Ozriv se ja jelin, ter onča spođet ja, ter gorči ner pelin i čemer ostah ja. Kroz Menčetićevo plodno pjesništvo prohodi 25 žena čija imena otkrivamo u njegovim stihovima i akrostihovima. I tu bih isto željela napomenuti kako je kod Petrarke žena doživljavana kao platonistički ideal, božanski ideal jedne uzvišene ljepote. Kod hrvatskih petrarkista, pa tako i kod Menčetića, postoji naravno i takav doživljaj žene, ali ona je istovremeno i Madonna i Eva. Znači, je pjesnikova muza i inspiracija, jest uzvišena ljubav, ali u isto vrijeme jest i ostvarenje te ljubavi. Zanimljiva je pjesma u tom smislu, vrlo glasovita Menčetićeva Blažen bio čas i hip, koju zapravo iščitavamo kao prepjev ili parafrazu Petrarkine pjesme Blažen bio dan, mjesec i doba, gdje Menčetić slijedi Petrarku i nekim dijelovima čak prevodi njegove stihove, međutim pjesma ima potpuno drugačiji izričaj. Dok je kod Petrarke to zaista platonistički doživljaj žene, gdje je fokus zapravo na stanju samog pjesnika koji je razočaran, neispunjen, neostvaren zbog neuzvraćene Laurine ljubavi,
taj platonistički elegični ton Menčetić mijenja u jedan hedonistički, ditiramski, u kojem se zaista slavi ljubav i u kojem zapravo dominira, u kojem je naglašena sreća uslišanog ljubavnika. Blažen čas i hip. Blaženi čas i hip, najprvo kad sam ja vidjel tvoj obraz lip, od koga slava sja. Blažena sva mista kada te gdje vidih, dni, noći, godišta koja te ja slidih. Blažen čas i vrime, najprvo kada čuh ljeposti tve ime, kojoj dah vas posluh. Blažene boljezni, ke patih noć i dancić tvoje ljubezni, za koju gubljah san. Blažen jad i vaj, ki stvorih do sade, želeći obraz taj sve moje dni mlade. Blaženo vapinje kada ime tve zovih i gorko trpinje u željah kad plovih. Blažen trak od uze ljuvene u kojoj stvorih plač i suze, želeći da sam tvoj. Blažena ljepost tva, blažena tva mladost, pokli se meni sva darova za radost. U ovoj svojoj pjesmi Menčetić je svakako životniji, svježiji, pa i erotičniji i lascivniji od svih hrvatskih petrarkista, a posebice od svog nešto starijeg suvremenika kojeg je nadživio Đore Držića, strica mnogo poznatijeg Marina Držića. U svom pjesničkom jeziku Menčetić koristi čakavske oblike u koje on vrlo lako uklapa i štokavski, koji je sve više postajao dominantan u svakodnevnom govoru Dubrovčana njegovog vremena. Pjesma Blažen bio čas i hip je jedna od pjesama koja simbolizira i reprezentira stil hrvatskog petrarkizma i svakako je to razlog zbog kojeg ona s takvom svježinom i lakoćom putuje kroz stoljeća i dolazi do nas. Nerijetko je golemi Menčetićev opus bio doživljavan kao monoton u kojem se ponavljaju i variraju isti motivi, postupci i teme. Međutim, nova kritička iščitavanja pronalaze neke nove stilske vrijednosti, novi artizam i svakako se je zapravo hrvatska povijest književnosti suglasna u tome da je Menčetićevo pjesništvo u samom temelju hrvatske lirike, da je ono kanoniziralo i razvilo tematsko-motivske i stilske postupke na kojima se razvijala svekoliko kasnija hrvatska poezija. Nove generacije dubrovačkih i hrvatskih pjesnika iskazivali su u svojim stihovima i svojim pjesmama poštovanje Šišku Menčetiću, ističući ga kao uzor, bili su svjesni njegove pionirske uloge. I svakako i to razlog zašto je vrlo rano bio prozvan dubrovačkim Petrarkom. Šiško Menčetić napisao je nekolicinu satiričnih i moralno-refleksivnih te religioznih pjesama. U njima dominira tip izjavne ili dijaloške, odnosno apelativne pjesme, a sačuvane su i njih tri ženskog glasa u kojima je kazivač žena. Karakterizira ih jednostavan pjesnički jezik, ženina žudnja za odsutnim izabranikom te fingiranje pisane komunikacije. U neljubavnom dijelu svog opusa on piše o neispunjenosti zemaljskom ljubavlju te okretanju duhovnom, što se očituje u 11 pjesama posvećenih Isusu i jednoj Bogorodici. U one satiričke naravi spadaju i mizogine pjesme s elementima rezignacije, ali obrađuju teme općeg karaktera, suprotnosti poput bogatstva i škrtosti.